izvješće o incidentu. U točno 03:00 nekoliko Universal Dynamics robota izgubljena su u tajfunu. Izgledi za spašavanje su minimalni. Od tvoraca filma Kako izdresirati zmaja. Trebate li pomoć? Agresija detektirana. Vidim vaš problem. Procesuiram jezik. Moraš naučiti kako stoje stvari na ovom otoku. Zdravo! Gušćići se zakače za prvo što vide, a to si sada ti. Ti si sad njegova majka. Nemam takav program. Nitko ga nema. On treba plivati i letjeti. Plivanje je lako. Naučit ću ga kako je mene moja mama naučila. Plivaj! On je žgoljo. Šanse mu nisu baš velike. Ja ću ga štititi. Mora napustiti ovaj otok do jeseni. Pazi! Za njega je puno opasnije nego za druge. Ali šansa postoji. Ako manjak u krilima nadomjesti velikim srcem. Ove godine... Nije te bilo lako naći. Ti si neispravna. Osjećam se dobro. Ne bi trebala ništa osjećati. Mama? Ne! Ponekad, da bismo preživjeli, moramo postati više od našeg programa. Zaštitit ću sve vas. Naređeno ti je da se vratiš doma. Ja sam već doma. I ja sam divlji robot. Divlji robot. Uskoro u kinima.